Poštovani premijeru, ako se sjećate na raspravi o programu Vlade, članovi našega kluba pokušali su vas upozoriti da već tada sklapanjem koalicijskog ugovora s radikalnom desnicom u javni diskurs na političku scenu unosite i radikalizaciju javnog narativa. Mi smo tada izrazili iskrenu, a sada se vidi i opravdanu zabrinutost da je granica između verbalnog i stvarnog nasilja vrlo krhka i da ju je lako srušiti. U međuvremenu, u ova 4 mjeseca, s nasilnih se riječi učestalo prešlo na nasilna djela. Evo ih redom. Potpuno otvoreno iskazivanje šovinizma prema manjinskim skupinama. Rasistički motivirani napadi na strane radnike. Svjedočimo skandaloznoj cenzuri u kojima lokalni moćnici zabranjuju izložbe ili gostovanja zborova isključivo po nacionalnoj osnovi, doprinoseći tako podjelama i diskriminaciji. Svjedočimo brutalnom zadiranju u autonomiju sveučilišta onemogućavanjem rodnih studija. Svjedočimo otvorenoj mizoginiji i sve većem broju femicida. U isto vrijeme doživjeli smo da članovi ovoga sabora na govornici razvijaju zastavu državne tvorevine zločinaca i prodavača hrvatskog teritorija ili pozdravljaju pozdravom te iste kvazi države, stvarajući tako jezivi društveni standard koji bi se sav uljuđeni svijet stidio. I na kraju u tom modu vaš ugledeni predsjednički kandidat na sajmovima pjeva ustaške pjesmuljke o notornim zločincima tog režima. Moje pitanje je sljedeće. Vidite li vi iz svoje kule bjelokosne taj zastrašujući raspad društvenih i ustavnih vrijednosti i osjećate li odgovornost za to? Predsjedniče Vlade, prije nego što vi odgovorite, imamo 2 povrede poslovnika. Kolega Deur, izvolite. Hvala poštovani predsjedniče, 238. Poštovana zastupnice, o kakvim pjesmama pričate? A prije svega, odgovorite u gradu Zagrebu gdje se vijori jugoslavenska zastava sa petokrakom koja je pobila toliko hrvatskog naroda do 90. i ovo 90. Pa za vas nije sram ovo će poticati, lagati, izmišljati neistinite priče pa i samom predsjedničkom kandidatu. Hvala. Kolega Deur, ovo je bila replika, tako da dobivate opomenu. Kolega Kukavica, izvolite. Članak 238, znači iznošenje neistina i vrijeđanje političke stranke. Radikalna desnica je jedan sramotan i sraman izraz za Domovinski pokret koji ima jasne politike, jasne vizije od onome što radi, što govori i također dovoditi jednu hrvatsku postrojbu, oslobodilačku HOS, u bilo kakvu vezu sa Drugim svjetskim ratom je sramotan. Na taj način mi možemo dovoditi apsolutno sve u ovoj državi. Od hrvatske himne, svega drugoga, sve je to bilo u Drugom svjetskom ratu, to je jedna ciljana politika i mi smo stoga rekli ne SDSS-u, a ne Srpskoj nacionalnoj manjini. Kolega Kukavica, i ovo što ste rekli je bila replika, a ne povreda poslovnika, tako da i vi dobivate opomenu. Kolegice Raukar-Gamulin, vi ste povukli povredu? Da, ok. Evo, sada će predsjednik Vlade odgovoriti na pitanje zastupnice. Izvolite. Hvala lijepa, poštovana zastupnice Polović. Vi ste napravili neki miks u stilu Bulja, otprilike. Pa da. Ko je iz vladajuće većine izgovarao ove riječi o kojima vi govorite u Saboru? Meni se čini da je vaš kolega iz oporbe Bulj. Ili vaš kolega iz oporbe Pavliček. Možda oni vama svi djeluju isto. Mislite da su oni svi s nama u koaliciji, ali nisu. Morate malo te domaće zadaće bolje učiniti. Malo ih bolje razraditi, jer ste ubacili sve na Domovinski pokret, a ova dvojica nisu s njima. Oni su vam dio onih za koje su ovi iz SDP-a mislili da će u širokoj koaliciji protiv HDZ-a suprotno većinskoj, relativnoj, ali većinskoj volji hrvatskog naroda formirati parlamentarnu većinu gubitnika tražeći iskru u oku DP-ovaca. Što ste vi zaboravili što se događalo u travnju? Imate neka snoviđenja? Ne sjećate se da je zahvaljujući kršitelju Ustava i onima koji su ga podržavali u hrvatskom političkom prostoru stvorena lažna atmosfera krize i katastrofe? Hrvati potjerani
medijskim pumpanjem da izlaze na izbore 17. travnja u srijedu otprilike kao da je požar u kući. Kao da nije najveća zaposlenost, najniža nezaposlenost, da obnavljamo Zagreb sa 1.900.000.000 eura, koji nije našo grad nego mi, Banovinu sa 1.200.000.000 eura, koje nisu našli lokalni čelnici nego vlada. Šta se Benčićka smijete, to vam je istina. Možete koliko god hoćete to nastojati negirati, ali to je tako. I tako je sve. Takav je i kreditni rejting na A- kojeg možete ignorirati, odšutiti, prešutiti, pravi se da ga nema, ali je tu. S&P ima 150 godina i gleda što mi radimo. I zadovoljan je konzistentnošću, smjerom. Itekako preuzimamo odgovornost za Hrvatsku danas u odnosu na Hrvatsku 2016. kako sam preuzeo. O da, jako. I da nije bilo histerije, možda bi ta distribucija par mandata bila drukčija. A šta vi sad plačete za tim da imamo stabilnost političku koju oni cijene? Konzistentnost i kontinuitet reformi? Euro, Schengen, Europski stabilizacijski mehanizam, Global Entry program, u drugu cijev tunela Učka, Pelješki most, idući mjesec autocestu do Siska, završen koridor 5C, prosječne plaće koje su skočile, minimalne plaća koja je skočila, medijalna plaća koja je skočila, mirovina koja je 620 eura sveukupna u odnosu na SDP-ovu koja je ili stagnirana ili, kako je Gabričević rekao, bila manja. Pa nam se sad ovi koji su smanjivali mirovine, kao što bi rekao jedan naš iz Like, mudrovi, dosjete da eto sigurno može biti mirovina veća, ali treba biti političke volje. Ili treba radnika platiti više. To su toliko veleumne političke kreacije da jednostavno je teško to nadomjestiti. Ja bih volio biti tako pametan kao neki drugi, ali eto, kako bi rekao ovaj kojeg sam citirao za Buljovu seriju, nije tako htio dragi Bog. Na toj smo mi otprilike kategoriji. Dakle, sve ovo što ste vi nastojali pripisati nama, pogledajte malo u svoje dvorište. Pogledajte u svoje dvorište. Ko je isključiv? Sam ja možda isključiv? Nađite jednu rečenicu isključivosti u mom mandatu. Možemo debatirati satima ako želite. Hvala vam lijepo. Ili nekog iz HDZ-a, bajde. Hvala vam. Kolegice Benčić, povreda Poslovnika, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani predsjedniče Sabora, prvo vas, ali i vas poštovani premijeru Plenkoviću. Vidite, ja vas nazivam poštovani premijeru Plenkoviću. Molila bi da se premijer, pa kao i svi ostali, obraća zastupnicima imenom i prezimenom. Ja za vas nisam Benčićka, tako me mogu zvati oni kojima ja to dozvolim, a vama to ne dozvoljavam. Hvala. Dobro, slažem se, samo malo, molim vas, dakle moramo zadržati razinu i nazivati se i ministrima i predsjednicima i zastupnicima i slažem se s time, ali neki su nazivali premijera isto tako nekim pogrdnim imenima, pa nisam reagirao, nisam reagirao, dakle ni tada, nisam reagirao ni sada, ali zaista pozivam sve da držimo razinu i kolegu Bugarinu sam isto tako rekao da ne govorimo si ti nego vi, tako da, ok, razumijem ovu primjedbu. Idemo sada dalje. Kolegice Polović, izvolite. Pa, gledajte, premijeru, je li vama doista normalno da 2024. godine policija pod vašom kontrolom traži dozvolu za rad od amaterskog zbora koji nastupa na Korčuli povodom 80. obljetnice borbe protiv fašizma? Pa to je bez presedana. Hoće li ona tako tražiti radnu dozvolu za rad i od svih sudionika međunarodnih smotri folklora ili zborova u Hrvatskoj, ili pak samo od onih zborova koji obilježavaju antifašizam? S druge strane, osobito kad znamo da je već još 1996. kulturno društvo Prosvjeta organiziralo sasvim normalno u ovoj zemlji izložbe, tribine, radionice, kuda smo to došli, kada vaš kandidat za predsjednika, pogledajte snimke, pjeva Juri i Bobanu, gradonačelnik Dubrovnika, pozdravlja sa "Za dom spremni". Ma gledajte, premijeru, vaša funkcija, vi imate privilegiju da ste premijer ove zemlje.
i kojom možete popraviti ovo društvo. Vi možete u njega unijeti tempo prosperiteta, napretka i slobode. Ne trebate to koristiti da dezavuirate protivnike i da pod svaku cijenu ostanete na vlasti, jer je ta cijena koju mi i naša djeca za to zapravo previsoka.